Danas se obilježava dan sjećanja na pravednike. U to ime Sarajlije su se prisjetile jednog od najpoznatijih pravednika, Gorana Čengića. Hrabrost, ljubav prema ljudima i odvažnost samo su neke od osobina koje su ga krasile. A iz društva Prijatelji grada Sarajeva već godinama obilježavaju dan pravednika kao simbol čovječnosti, nade i vjere u ono najbolje u ljudima. Poručuju da se mlađe generacije trebaju voditi idealima pravednika i da će tako prestati podjele među ljudima. Tužno je da se herojstvo i dobrota pravednika zaboravlja. Tužno je da dobro u ljudima blidi poput starih fotografija, ostavljenih na ormanu napuštene kuće. Ovo su stihovi kojima je odana počast pravedniku Goranu Čengiću. Umjesto u čudesnim, živimo u čudnim vremenima. Ljudi su sve manje ljudi, otuđenost je nešto što je starim generacijama nezamislivo, a među mladima i tekako prisutna. Vraćanje moralnim vrijednostima i ljudskosti upriličeno je na gradskom groblju Bare, polaganjem cvijeća na spomenik pravedniku Goranu Čengiću. 7 godina pokušavamo nadležnim institucijama da damo do znanja da ime pravednika Gorana Čengića i pravednika u cijeloj Bosni i Hercegovini na neki način je potisnuto i zaboravljeno. Obilježavanju su prisustovali učenice Prve gimnazije Sarajevo, koju je pohađao i sam Goran. Smatraju da je to što je Goran žrtvovao svoj život da spasi komšiju, nešto poput borbe protiv nametnutih vjetrenjača, te da je njegovo ime bliže zvijezdama nego zemlji. Ne smijemo zaboraviti herojstvo onih ljudi koji su bili hrabri, dostojanstveni i smjeli onda kada je to bilo zabranjeno i kada je vodilo u smrt. Mi ipak trebamo da živimo za njegove ideale, to jeste trebamo da se zalažemo za mir i ravnopravnost među svima nama, jer na kraju krajeva svi smo mi ljudi od krvi i mesa. Sada je Gore Goran otišao u smrt da mu ime sama vječnost potvrdi. Stihovi su koju potvrđuju da je jedina važna titula u ljudskom životu, titula čovjeka i čovječnosti.